ovogodišnje 19. po redu Grobničke skale. Najprije ćemo uručiti nagradu za najbolji aranžman, a uručit će član predsjedništva Grobničke katedre, gospodin Marinko Dumanić, kojega, čini mi se, nema ovdje sa nama večeras, ali dobro, možda i bolje, jer ne bi imao kome uručiti. Naime, nagradu za najbolji aranžman dobio je Aleksandar Valenčić za aranžman pjesme Špagi naše ljubavi. Aleksandra Valenčića, nažalost, nema ovdje. Gospodin Dumanić, vi ste to, pa ćemo onda nagradu predati vama, a vi ćete naći nekako načina da Aleksandra Valenčića, koja, ako se ne varam, u Njemačkoj, nadam se, ne trajno, da mu to nagradu uručite, da. Čemu je poslati u Njemačku? Ma ne, nek se vam vrati doma. Hvala vam lijepo što ste došli, u svakom slučaju ovo je nagrada za najbolji aranžman. Nažalost, Aleksandra Valenčića nam nema, pa ćete zajedno s organizatorima naći način da mu nagrada bude uručena. Hvala vam lijepa. Treća nagrada stručnog ocjenjivačkog suda, dakle onih ljudi koji su sjedili još uvijek sjede ovdje, odlazi u ruke autora Andrine Frlete, Suzane Blečić i Frane Frlete pjesma Ti si mi sve, a uručit će dugogodišnji suradnik Grobničke katedre Duško Jeličić Dule. Pretpostavljam Andrini, Suzani koja je već ovdje, ne znam je li Frane tu, treća nagrada stručnog ocjenjivačkog suda. Suzana je tu, gdje nam je Andrina, tu je Andrina, Frane i Frane je tu, bravo, za sreće se znači nagrade. Duško, izvoli Andrini kao autorici glazbe. Pa onda i Suzani kao autorici teksta. I Frane tu kao autoru aranžmana. A onda naravno i Andrini još jedna kao izvođaču pjesme koja se podosta svidjela stručnome žiriju. Treće mjesto, Ti si mi sve. Hvala lijepa. Treća nagrada publike. E, ovo ćemo sad malo zakantati, što smo dugo govorili. No, prvo moramo dodijeliti nagradu, a uručit će zamjenik načelnice općine Čavle, gospodin Dejan Ljubobratović. Pa ga volim da mi se i opet malo pridružio ovdje na pozornici. A nagradu ćemo uručiti autorima Dorijanu Škrobonji i Voljenu Mlakaru za pjesmu Naš valcer. Tako je glasala grobnička publika i ovu pjesmu smjestila na treće mjesto. Izvolite tamo, malo bliže. Dorijan Škrobonja ovdje, Voljen Mlakar, autor glazbe, nema ga, ali Dorijan nam je tu, eto, a Dorijanu, ili ćemo prvo našemu izvođaču, Valteru, i Dorijanu nagrada za glazbu i aranžman, odnosno glazbu i tekst. Ja. Pa će Dorijan to uzeti i za Voljena i sve smo riješili, bravo. I treće. Bez treće nema sreće. Hvala vam, djevojke. Sad ćemo mi Valtera pustiti ovdje na sceni. Hvala i čuti Naš valcer, pjesmu koja je zauzela treće mjesto publike u Domu kulture u Čavlima. Valter, kada si? A, šta ne biš malo kantao? Pa piše da se izvodi. Molim? Čekajte, samo malo. E, sad ću je skuću. Valter! Ovu letnju noć
nasilima, jadna vino, svaki mi na te hotel. Naviki ne znaš, da zna mi je bilo, već sam te ljube i ne. Stručnog ocjenjivačkog suda. Nagradu će uručiti članica stručnog žirija i dugogodišnja suradnica Grobničke čakavske katedre, gospođa Radojka Šverko, koju molim da mi se pridruži ovdje na pozornici, vi ćete naravno ispratiti pljeskom, jer nema puno takvih imena hrvatskoj glazbi koja zaslužuje da ih se prati pljeskom. Radojka Šverko, definitivno jedna od onih koje treba zapljeskati svaki put kada je vidimo. Opa, dobro. Drugu nagradu stručnog žirija uručit ćemo jednom te istom autoru i glazbe i teksta i aranžmana, Robertu Funčiću, za pjesmu Sneg, koju je kantala Karla Pupis. Karla nam je ovdje, uskoro stiže i autor glazbe, teksta i aranžmana, Robert Funčić. Kaže Robert da mu je draže dobiti drugu nagradu nego prvu, s obzirom da drugu uručuje gospođa Šverko. Bravo. Dakle, sve tri za Roberta Funčića. Robi, još malo si pokupio. A dobro, ili će one poći za tobom. Tako, bravo. Sve. Samo pazite da će ne pade, molim. Hvala lipa. Hvala gospođa Radojka. A mi stigli smo do druge nagrade publike. Stigli smo do mladića, kako sam rekao, čo, ako ne budeš među prve tri nagrade publike, bolje da nanke ne kreš doma i da se više ne pojavljuš na grobniku. Robert Pilepić, autor glazbe i teksta, Damir Mičetić, autor aranžmana, lipa, rošasta, mala, zbuzdohnja i Dominik Zoletić. A nagrade će uručiti predsjednik općinskog vijeća, općinu članu, gospodin Dobrih Marinac, koji će nam stići ovdje na pozornicu sa Robertom Pilepićem i Dominik Zoretić. Biš došao ti ovo. Evo vam, druga nagrada publike, evo Damira Mičetića, autora aranžmana.
autor teksta i glazbe, dakle Robert Pilipić, autor aranžmana. To smo trebali crveno, bijelo, plavo staviti, pa sam onda kapilo za kegača, ne da moraju svi čitati, a škuro je tu, a mučnicu veđemo malo. Hvala lipa, čestit još jedan put. Damir će za svoje mjesto na klavijaturama, a vama je ovo njenega lipega, malega Zilinja. A sad ćemo čuti i tko je osvojio najviše glasova, najviše komplimenata od stručnog žirija. Nagradu će uručiti, odnosno priznanje, u ime Grobničke čakavske katedre, organizatora festivala, dopredsjednica Silvana Demark, a uručit će je autorici teksta Suzani Blečić, autoru glazbe i aranžmana Aleksandru Valenčiću, nečer njega nema, pjesma je Špagi naše ljubavi, a pjevala nam je Antea Hrelja. Evo, gospođo Demark, prvo ćemo Anteji uručiti nagradu. Ona je iznijela tu pjesmu, kako se to ne pokaže. Bravo, Anteja. Autorica teksta, Suzana Blečić. A autor glazbe aranžmana,
Aleksandru Valenčiću ćemo njegova priznanja uručiti naknadno. Hvala vam lijepa. Antea, vidim da si uzbuđena, nadam se da će biti još dovoljno snage i koncentracije da još jedan put pokažeš žiriju da nisu pogriješili s time što su tvoju pjesmu proglasili najbolje. Antea Hrelja i Špagi naše ljubavi. Skale osvojiti i nagradu za najbolju interpretaciju. Dvije su nagrade za najbolju interpretaciju. Jedna izvođača vodi na festival Kajkavske popevke u Krapinu, a druga ga vodi, odnosno drugog izvođača, nagrade za najbolju interpretaciju, odvodi na festival zabavne glazbe u Splitu. Najprije ćemo dodijeliti nagradu za interpretaciju po odluci festivala Kajkavskih popevki Krapina. U ime Krapinskog festivala nagradu će uručiti gospodin Hrvoje Hegedušić, pa ga molim da mu se pridruži ovdje. Dječak i mladić hrvatske glazbene scene, gospodin Hrvoje Hegedušić, prije nego što otkrijemo tko će u Krapinu, gospodine Hegedušić, kratko samo dojmovi ove godine. Pa ono sve je bolje, sve više mladih dobrih pjevača i nema zime za glazbu. Hvala lijepa, još da nam je sve više mladih i perspektivnih voditelja, gdje bi nam bio kraj. Ali ne možemo sve zadovoljiti, bitno smo mi zadovoljili žiri koji je odlučio na festival Kajkavskih popevki u Krapini kao jednog od dva najbolja interpreta poslati djevojku koja nam je kantala, nadam se da to neće biti njeno geslo nakon što primi nagradu, Ni mi tora bilo, Veronika Kamenar!
Evo nagrade, Veronika, hvala ti, hvala gospodine Hrilušić. I sad ćemo, Veronika, dokazati da ova nagrada i tvoj put u Krapinu nisu bili uzaludni i silne godine rada u jednoj maloj garaži u Podrnu, jel da? Rabilo mi je to. Je? Nekad ti je. Hvala ti. Večeras, po odluci festivala Zabavne glazbe Split, s nama je direktor tog cijeljenog festivala, gospodin Tomislav Mrduljaš, pa ću i njega zamoliti da mi se pridruži. Gospodin Mrduljaš, tu ste, dobro. Da, vidimo ko će do Splita ovoga ljeta. Prije toga samo kratak komentar, što vam se čini od večerašnje Grobničke skale.
Evo, lijepo je to vidjeti ovdje mlade ljude, želim im puno sreće, treba imati upornost, kvalitetu, a nekim posluži ovaj nastup kao postreh, a pogotovo ima koji su dobili nekakvu nagradu, a nagrada ništa ne znači. Moraju raditi, pjevati, ja će nešto biti u njih. I moraju imati publiku, a publika će nadam se potvrditi odluku festivala zabavne glazbe Split, koji dodjeljuje drugu nagradu za interpretaciju, jednako vrijednu kao i onu prvu, ali našemu laureatu donosi put i nastup na festivalu zabavne glazbe u Splitu. Riječ je o pjesmi Potrošilo me i more i Hrvoje Krištofić. Čovjek da mi stigali s Krapine, ne znam jeste mi to znali, da se mi je Vrgaš, festivala Kajkarske popelke, evo, priznanja za Hrvoja, i sada evo iz Krapine, na grobnik, pa s grobnika u Split. Hrvoje, čestitke, svaka čast. Hvala lijepa, gospodine Vrgaš, Hrvoje, koji ćemo čuti još jedan put da vidimo u kakvom će to glasu uživati splitska publika nakon što ga se naguštaju grobničani. Potrošilo me i more, Hrvoje Krištofić. Oh,
drve, njega je potrošilo more, mene je potrošila skala, potrošila mi skala, a to ću ja drugo leto kantati, ako me kipušti. Eko nas, kod prve nagrade publike, dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi glasači, dragi birači. Nagradu će za prvo osvojeno mjesto publike i najveći broj glasova publike ovdje u dvorani uručiti načelnica općine Čavle, gospođa Ivana Cvitan-Polić, pa vas molim Ivana da još jedan put dojedete po svjetla reflektora. Autori prvo nagrađene skladbe po glasovima publike su Igor Lesica, Suzana Blečić, Miljenko Malino i Rijeka Milan 2-0, Trio M, Kompanija! Igor je tu, Suzanu sam vidio već prije. Ne Milan, Milan. Milan je igrao, Juventus je pobjedio, ja bih rekao moj kolega Andreja Maršanić. Evo, dakle, prvo za izvođače, nemoj tamo gledaj, gledaj, pa ljudi je lipša kada nego meni, čem meni gledaš? A ja? Je njega sa M, moraš pušnuti, Ivana. Samo je njega, pa dobro, pušni dva, avača. I onako su vaši. A tri, ma daj tri, daj. Eko, tri. Eko, bravo. Autor glazbe i aranžmanovi ćemo prvo kod autorice teksta, s obzirom da su dama dami, Suzana Blečić, koja je napisala ovu kompaniju. I onda autoru glazbe i aranžmana, gospodinu Igoru Lesici. Toni, mi ništa ne sam doma, ali zato će otac da nam pokaže kako se to gleda. I još jedna je njegova za aranžman, ako se ne varam. Eko, bravo. Hvala vam lipa. Jedna zajednička fotografija, tako, bravo. Hvala. Bravo, Ivana. Pa niče, kad nisu vam nonići, čan je se dogodilo? Rekli su da bez koreografije, jer smo koreografiju popili i pojeli. I da neće. Ali to su, oni su napravili. A dobro, čekaj, ja minut napravio, Ana. To sam. To samo na gemište dela, majko, Milo. Yeah.
govnem.